Moje ime je Ivan, ja sam barman u zagrebačkom hotelu Art Hotel u Joe's Baru i danas ću vam prezentirati svoj koktel Taurus na bazi Brugal. Evo, prije svega ćemo ohladiti čašu. Za početak u šeker staviti ribarske žlice svježeg šumskog voća, kombinacija maline, kopine i borovnice, te lagano zgnječiti da se valja pored pusto sok, aromu. Zatim dodamo 10 ml domaćeg šećera u omjeru 1:1 šećera. Potom 20 ml svježeg soka. Zatim port 30 ml. I na kraju Brugal Anis 40. Karakteristike samog aroma i porta će se jako dobro spojiti jedna s drugim, ali također sa šumskim voćem. Šeker sledom. Double strain. Stavimo mali komadići šumskog voća da ne upale u čašu, ne zapne za zube, pijemo. Budući da je sve skupa jako gusto, malo ćemo pomoći sa žulicom. Super. I za dekoraciju ćemo napraviti košaricu robljenog leda. Isto. Ne dobijemo prekrasnu košaricu. Da ćemo ispuniti koricom svježeg i par bobici svježeg šumskog voća, isto ono koje smo koristili za prikvačka, to isto čekamo. Naravno 2 slamčice. Voće se može pojesti. Imamo koktel Taurus, powered by Brugal.